15 godina rada autokluba Slavonija i održavanja utrka Osječki Street Race došao je do najveće razine ovakve vrste sporta ubrzanja automobila na 402 metra. Svi rekordi su oboreni i po broju natjecatelja, pa i po rezultatima i brzini onih najjačih automobila. Ova godina nam je stvarno bila rekordna, što sa natjecateljima, što je čak dovelo i do problema logističkih nama tu, jer smo došli na brojke od 280 natjecatelja, što mi ne možemo, jer mislim ne možemo. Napravili smo i radimo, ali jako velika muka. Jel, tako da smo za ovaj put morali po prvi puta uvesti neke limite na brojku automobila. Automobili 200, motocikli 50. Jer jednostavno fizički ne možemo u dva dana stići od 8 ujutro do 8 navečer, a pogotovo sada ovaj 9. mjesec, drugi event je i dan je dosta kraći, mi imamo ta dva sata manje nego što imamo prije. U 15 godina i više od 100.000 utrka nikada se nije dogodila niti jedna nesreća do one prošle utrke u lipnju, no sada je osiguranje same staze i publike na puno većoj razini, što je ipak umanjilo malo i mogućnost većeg broja gledatelja, jer više na pisti nema tribina. Svaki event ima neke sitne izmjene, jer kako disciplina raste, sport raste, auti su sve brži, mi tako idemo sa tim, jel? Naravno, svi su vjerojatno čuli, jel? Pa to smo postali popularni nacionalno, jel? Taj događaj na prvom eventu gdje je jedan automobil izletio i zbog toga, iako do, evo, 15 godina do sad se nikad nije tako šta dogodilo i automobil nije izletio u utrci, nije izletio u zonu izletanja koja je, jel? Inače napravljena za to. Ali da ne bude da nije bilo, event je cijeli izmijenjen, jel, publiku smo raširili puno dalje, jel, što kaže sad pirimo i na hladno, jel, nikom nije interes, a pogotovo nama i meni osobno, jel, da budemo još jednom u vijestima zbog takve stvari, jel, to mi nismo navikli. A Osječani su navikli na adrenalinski užitak i sjajne utrke brzih jurilica, pa su i planovi kluba za nagodinu još veći što se tiče same staze i kategorija za vozače. Nekad su brzi automobili bili brzi, ali to je bilo nekako ono, 12 sekundi. Danas brzi automobili, čak i cestovni su auti od 9 sekundi koji idu 250 na sat ovdje. I ovi auti prerađeni što baš su napravljeni za utrke. Tu već auti idu van sa tipa 300 na sad, gdje je doslovno, jučer sam baš čuo ono jednu statistiku kako smo sad radili analize iz početka opet naših brzina auta, sjela dinamičkih, na 300 na sat kapica sa gume, jela, ima 7,5 kila. Doslovno, i totalno moraš drugčije razmišljati, jela, ono kako da postavljamo stazu i koji su ti neki rizici, kako da kažem, jela. Dolaze sve jače klase, neki novi automobili, pa i domaći vozač Dario Konopek, koji je rekorder u vožnji s preko 300 km na sat automobilom od 1500 konjskih snaga, sada ima konkurenciju. Pa natjecanje će i sutra biti iznimno zanimljivo. Program utrka je širok za svu publiku i traje i u nedjelju od jutarnjih sati pa sve do navečer iza 19 sati.